Zamislite da ste otvorili slastičarnicu i registrirali žig prije godinu dana. Od tada vam je poslovanje stabilno raslo. Nakon godinu dana niste zadovoljni jer vam se broj narudžbi bitno smanjio i pitate se zašto. Neočekivano dobijete negativan komentar na društvenim mrežama. Kada ga provjerite, otkrijete da se komentar ne odnosi na vaše poslovanje. Izgleda da druga slastičarnica koristi znak sličan vašem. Shvatite da su vaši kupci možda u zabludi i da su zabunom naručili kolače druge slastičarnice. Obraćate se svom zavodu za intelektualno vlasništvo i otkrivate da druga slastičarnica pokušava registrirati sličan žig. Što možete učiniti? Možete podnijeti prigovor na prijavu za registraciju žiga. Prigovor je službeno protivljenje registraciji žiga. Možete ga podnijeti, primjerice, kad smatrate da su znakovi identični ili slični i kad je zaštita zatražena za identične ili slične proizvode ili usluge. Podnošenjem prigovora imate priliku zaštititi svoj žig i poslovanje. Možda ćete trebati potražiti stručan pravni savjet ili angažirati zastupnika koji će vas zastupati u postupku podnošenja prigovora. Kad podnosite prigovor na prijavu za registraciju žiga, morate navesti razlog. Jedan od mogućih razloga za prigovor je postojanje vjerojatnosti dovođenja javnosti u zabludu. To se događa kad su, kao u vašem slučaju, kupci zbunjeni znakom druge slastičarnice i kupuju kolače vaših konkurenata misleći da su to vaši proizvodi. Želite li podnijeti prigovor, morate imati valjano ranije pravo. Ako ste nositelj registriranog ili u nekim slučajevima neregistriranog žiga, to može biti valjano ranije pravo na kojem ćete temeljiti svoj prigovor. Imajte na umu kako se prigovor na prijavu za registraciju žiga može podnijeti i na temelju niza drugih razloga. Stoga bi bilo dobro da potražite pravni savjet stručnjaka. Želite li vi ili vaš zastupnik podnijeti prigovor na prijavljeni žig? Morate to učiniti u roku od 3 mjeseca od datuma objave prijave žiga u službenom glasniku zavoda. Morate navesti razlog za prigovor i platiti odgovarajuće pristojbe. Zavod će obavijestiti drugu stranu o vašem prigovoru. Oboje ćete dobiti priliku iznijeti svoje argumente i dostaviti popratne dokaze. Potom će zavod donijeti odluku o prigovoru. Ako niste zadovoljni odlukom zavoda, možete pokrenuti upravni spor pred Upravnim sudom u Zagrebu. Uzmite u obzir da će se odluka zavoda zasnivati na dostavljenoj dokumentaciji i na prethodnim činjenicama koje se smatraju relevantnima. Usvoji li se vaš prigovor, zavod će odbiti registraciju žiga vašeg konkurenta. U tom ćete slučaju spriječiti zaštitu žiga koji je možda doveo u zabludu vaše kupce. Zavod može djelomično prihvatiti vaš prigovor i dopustiti vašem konkurentu registraciju žiga samo za ograničen popis proizvoda ili usluga. A što ako vaš prigovor bude odbijen u potpunosti? U tom slučaju zavod će nastaviti s postupkom registracije žiga vašeg konkurenta. Također je moguće da ćete uspjeti postići međusobni dogovor i pronaći kompromisno rješenje za obje strane. Zatrebate li dodatne informacije, posjetite naše web stranice ili potražite stručan pravni savjet.